Dobra večer, počinje dnevnik televizije Herceg Bosne iz kojeg izdvajamo. Sastankom sa članovima kolegija oba doma parlamentarne skupštine BiH, evropski i američki dužnosnici Anđelina Ajhorst i Matthew Palmer započeli završnu rundu razgovora o reformi izbornog zakonodavstva. Izmjenama izbornog zakona trebamo osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda i napraviti ograničenu izmjenu Ustava, poručio Dragan Čović. Bez jasnih ustavnih i zakonskih jamstava Hrvati u Bosni i Hercegovini bili bi svedeni na nacionalnu manjinu i natjerani na odlazak iz Bosne i Hercegovine, poručio hrvatski predsjednik Zoran Milanović. Milorad Dodik neće ići u Neum na pregovore o izbornom zakonu. Poručio da Republika Srpska nikada neće prihvatiti neizravan izbor članova predsjedništva, te da konstitutivnost naroda mora biti vidljiva kroz cijeli politički sustav Bosne i Hercegovine. Na današnji dan 1993. godine armija BiH počinila veliki zločin i pokolj civila u Dusini pored Zenice, kojim je započeo otvoreni sukob Hrvata i Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Sastankom sa članovima kolegija oba doma parlamentarne skupštine BiH, evropski i američki dužnosnici Anđelina Ajhorst i Matthew Palmer započeli su završnu rundu razgovora o reformi izbornog zakonodavstva. Trebamo osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda i napraviti ograničenu izmjenu Ustava, poručio je nakon sastanka zamjenik predsjedatelja Doma naroda državnog parlamenta Dragan Čović. Članovi kolegija Zastupničkog doma i Doma naroda parlamentarne skupštine BiH informirali su međunarodne predstavnike za izbornu reformu Anđelinu Ajhorst i Matthewa Palmera o nefunkcioniranju izvršne i zakonodavne vlasti na razini BiH, ali i o svemu što je, kazao je Čović, potrebno riješiti kako bi se dogovorili i realizirali sporazum iz Mostara koji se tiče izmjena izbornog zakona BiH, ali i presuda Ustavnog suda BiH i suda u Strasburu, koje je potrebno implementirati. Osigurati ono što mi kažemo legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda, ali uz to sve napraviti ograničene izmjene Ustava kako bi se to sve moglo napraviti u mjeri koliko je to moguće dogovoriti, osigurati integritet izbornog procesa, što bi značilo jezikom naroda ovdje ili političkim, kako većina partnera govori, naći ona tehnička probleme, kako ih riješiti da izbjegnu bilo kakve nesporazume u samom izbornom procesu, odnosno da svaki glas bilo kojeg žitelja Bosne i Hercegovine na tak adekvatan način bude i prepoznat. I na kraju da osiguramo funkcioniranje Federacije Bosne i Hercegovine. Izrazio je nadu kako će do toga doći uz podršku partnera. Ovom prilikom Ajhorst je istaknula kako međunarodni predstavnici podržavaju jedinstvenu i mirnu Bosnu i Hercegovinu, odnosno Europska unija i SAD ostaju dalje posvećeni Bosni i Hercegovini, njezinoj jedinstvenosti, suverenitetu, zemlji mira, prosperiteta jedne države, jednog teritorija, jednog naroda. Naglasila je kako Europska unija i sve članice pozivaju na deblokadu rada institucija BiH, te bezuvjetan povratak koji će omogućiti punu funkcionalnost. Dodala je kako je dogovor svih političkih subjekata oko ustavnih i izbornih promjena unutar BiH od izuzetne važnosti. Mi smo ovdje da podržimo razgovore koji bi išli u pravcu pronalaska rješenja i dogovora oko izmjena Ustava izbornog zakona, te izmjena svih diskriminatornih odredbi koje su sadržane u izbornom zakonu, odredbi koje će unaprijediti integritet ukupnog izbornog procesa uz njihovo usklađivanje sa svim standardima, europskim i međunarodnim. Potrebno je, kazala je, vratiti povjerenje u izborni proces i državne institucije, ali i da vjeruje kako će se izbori održati ove godine. Palmer je naglasio kako je za jačanje institucionalnog okvira Bosne i Hercegovine izborna reforma ključna. Da bi BiH izašla iz trenutačne političke krize, jake funkcionalne institucije su najvažnije. Ne radi se o nekom sekundarnom ili pomoćnom sredstvu, nego se radi na tome da se postigne sporazum u vezi s izbornom reformom i ograničenim promjenama Ustava BiH. To nije sekundarna stvar ili pomoćno sredstvo, to je ključno. Iznio je nekoliko ciljeva, među kojima je prvi osigurati integritet izbornog procesa, odnosno da se svaki glas čuje i bude prebrojan.
Drugo, ono što je važno je da postoji mogućnost za sve građane BiH da se kandidiraju i sudjeluju u izborima, da budu birani na sve pozicije na različitim razinama, a to podržava perspektivu BiH u vezi s Europskom unijom i u skladu s Dejtonskim mirovnim sporazumom, a to je da BiH čine dva entiteta i Brčko distrikt te tri konstitutivna naroda. Dodao je kako Federacija BiH treba biti funkcionalna i u ravnoteži s Republikom Srpskom. Palmer je naglasio i kako će sa svim izaslanstvima raditi, kao i s partnerima, da bi došlo do dogovora. Nakon današnjih, višednevni pregovori nastavljaju se u Neumu. U nastavku dnevnika o razgovorima o izmjeni izbornog zakona razgovaramo s Damirom Džebom, izaslanikom u Domu naroda Federalnog parlamenta. Gospodine Džeba, dobro večer, dobrodošli u dnevnik televizije Herceg Bosne. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, kao što smo vidjeli u uvodnom prilogu, započeli su po mnogima završna runda razgovora o izmjeni izbornog zakona. Što vi kažete, jeste li optimist da bi napokon moglo sve biti riješeno? Pa evo, znakovito je da su gospoda Einhorst i Palmer došli u Bosnu i Hercegovinu. Bilo je najavljeno da će doći 15. i 12. Očigledno su dobili informacije da još uvijek nije situacija sazrela. I istina je jedna, to jeste da nema izbora bez izmjena izbornog zakona i nema bez izmjena izbornog zakona nema ni europskog puta Bosne i Hercegovine. I istina je također da je Mostar rješenje, odnosno Mostar je ključ za ovu situaciju kad pričamo o izbornom zakonu, zato što imamo identičnu stvar. Na koji način? Zašto ne bi trebalo biti izbora i zašto i ne može biti izbora ove godine dok mi ne implementiramo odluku Ustavnog suda vezanu za izbor izaslanika u Dom naroda parlamenta federacije ili kolokvijalno, kako kažemo, po presudi Ljubić. Istu identičnu situaciju smo imali za grad Mostar. Apelacijom hrvatskih izaslanika Ustavni sud je utvrdio da su diskriminatorna ili neustavna pravila za izbor izaslanika, odnosno vijećnika u Gradsko vijeće grada Mostara i poništio je te odredbe. Jesmo li imali izbore za grad Mostar? Nismo. Isto tako je Ustavni sud utvrdio da su odredbe za izbor izaslanika u Dom naroda parlamenta federacije neustavne, diskriminatorne, ne odražavaju ono što treba biti izborna volja sukladno broju birača. Tako da je to vrlo jednostavno matematički i naravno politici je da se dogovori kako implementirati ili provesti odluku Ustavnog suda kao što smo mi to napravili za grad Mostar. I meni je van pameti politički stav stranaka, ja i ne mogu svrstati ni lijevo ni desno jer govore istim jezikom, da je provedena odluka Ustavnog suda, za Dom naroda. Mislim na stranke koje se izjašnjavaju kao građanske. Znači, pazite, oni govore da je provedena odluka na način da je Ustavni sud pobrisao te odredbe i jednostavno time on ispunio tu odredbu. Van pameti, zašto? Pa onda na isti način mi nikad ne bi imali izbore na razini grada Mostara za gradsko vijeće. I pazite, svi oni koji traže brisanje imena konstitutivnih naroda u ovom procesu, snažno su zagovarali ostavljanje imena naroda u gradskom vijeću grada Mostara, što je u biti jedna razina dvostruki standardi. Tako je, znači jedinica lokalne samouprave, da tu postoje zaštite i vitalni nacionalni interes konstitutivni naroda, a da recimo na razini središnjoj državnoj da toga nema i da se brišu imena naroda. Ja moramo bježati od sintagme etnički prefiks. Etnički da, to prefiks se u posljednje vrijeme ustalilo. Postoji samo kao ime naroda i svesti ime naroda na etnički prefiks je skandalozno i graniči sa nepismenošću. Kao što ste rekli sami, Dom naroda, tu su dakle glavne poluge očuvanja konstitutivnosti i zbog toga se sva koplja lome upravo oko Doma naroda. Pa tako je, zato što, pazite, kad neko priča o građanskoj Bosni i Hercegovini, građanskom modelu, ne shvaća da 97% izbornih procesa u Bosni i Hercegovini, pa i u Federaciji Bosne i Hercegovine, se radi po građanskom principu, odnosno jedan čovjek, jedan glas. Znači, općinska vijeća, gradska vijeća, županijske skupštine, pa i federalni zastupnički dom, državni zastupnički dom. Jedino Dom naroda parlamenta federacije, Dom naroda parlamentarne skupštine i član predsjedništva je nešto što bi trebalo imati legitimno predstavljanje naroda. Zašto kažem Mostar je ključ? Zato što je okončanjem pregovora u Mostaru definirano ono što smo napravili kao domaći akteri, mijenjajući izborni zakon za Mostar
i popunili smo gradsko vijeće, imamo ga funkcionalnog, nismo brisali imena naroda. Na isti način ćemo provesti po principu Mosara i ono što se tiče provedbe odluke Ustavnog suda za Dom naroda, a rezultat je bio potpisivanje Mostarskog sporazuma od kojeg sada Bakir Izetbegović bježi, jer je potpisano zajedno sa predstavnicima međunarodne zajednice da će drugi korak biti legitimno predstavljanje. Pa moraju, trebaju i to je ono što su oni nama dali kao zalog, dajući punu potporu Mostarskom sporazumu. Hoće li ispati neozbiljni malo ako ne budu... Pa evo, ja se nadam da kao neće. Kao jamci nečega... Ja se nadam da neće i da ono što se potpiše, što se dogovori, da jednostavno treba provesti, u suprotnom gubimo vrijeme. Imate li vi osjećaj da su Bošnjaci spremni odustati od ideje da ovladaju Domom naroda, odnosno klubom Hrvata u Domu naroda? Znači, želja da ostane isti izborni zakon, želja da i dalje se vrši izbor izaslanika u Federalni dom naroda putem poništenih odredbi izbornog zakona koje je poništio Ustavni sud, jer smo mi nakon te odluke Ustavnog suda imali rok od 6 mjeseci da provedemo tu odluku i bojim se da se ide u pravcu ovladavanja i najveći problem tu vidim u Središnjem izbornom povjerenstvu koji će opet nekom svojom uredbom odlučiti na koji način će se popuniti izaslanici u Domu naroda, što je potpuno protuzakonito, protuosnovno, ruši se ono što jeste smisao Bosne i Hercegovine, a to su tri naroda koji su ustavotvorci ove zemlje gdje mi živimo. Evo sutra je upravo sjednica Doma naroda, o čemu će se raspravljati? Pa evo, imamo na dnevnom redu imamo proračun, ali kako je evo javnosti poznato, više ili manje, on neće dobiti potporu u takvom obliku i će se s odlukom o privremenom finansiranju i onda u narednom razdoblju morat ćemo dogovoriti ono što znači proračun za 2022. godinu. Gospodine Džeba, hvala vam puno na gostovanju. Hvala lijepo na pozivu i pozdrav vašim gledateljima. A kolegica Ana Lukač razgovara s glavnim urednikom portala Dnevnik BA Juricom Gudeljom, koji će prokomentirati razgovore iz novinarske perspektive. Tako je, Dejane, kolega Jurica Gudelj kao dobar poznavatelj političkih prilika komentira prvi dan ove, kako kažu, završne runde pregovora koji se održavaju u Sarajevu. Kolega Gudelj, dobro večer i hvala lijepo što govorite za naš Dnevnik. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Kako ste vi doživjeli poruke koje su danas poslane, pogotovo poruke Angeline Ajhorst, koja je kazala da je ovo treba biti jedna država jednog naroda? Ja se toplo nadam da je to bila nekakva greška u prijevodu ili da je nekakva greška u terminologiji. Ako je ona uistinu mislila to što je kazala, dakle jedna zemlja, jedan narod, mislim da je to ono pokazuje duboko nerazumijevanje Bosne i Hercegovine i da nam to daje odgovore na mnoga pitanja zbog čega su stvari u političkom smislu u Bosni i Hercegovini ovakve kakve jesu. Dakle, to je jedan jednostavno sukob s realnošću Bosne i Hercegovine koja može eksistirati isključivo kao država triju svemu jednakopravnih konstitutivnih naroda. Što se tiče ostalih poruka, vidimo zapravo i nekakve ohrabrujuće znakove. Dakle, vidimo da međunarodni medijatori govore o nužnosti izmjena i reforme izbornog zakona, što je jedna velika činjenica, jer zbog toga što je izborni zakon opterećen presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Evropskog suda za ljudska prava, mi nemamo pravila po kojima provesti izborni proces u dijelu koji se odnosi na Federalni dom naroda. I zapravo za taj dio izbornog zakona sad se traži rješenje. Ja se toplo nadam da će evo ova runda pregovora uroditi nekakvim plodom, mada nemamo ni pretjerano razloga za optimizam ako znamo što se sve događalo u proteklom vremenskom periodu. Često se kaže da je ova runda pregovora, tako se u medijima piše, završna runda pregovora. No što ako se ipak ne dogovore, kakav je scenarij? Pa mislim da ovo nije završna runda, iako se takvim pojmovima operira u javnosti. Mislim da je zapravo čitava ova godina sve do ljeta da će se i dalje pregovarati, da se neće konačno rješenje sada postići. Bio bi veliki uspjeh ako bi se napravio korak ka rješenju. Poučeni primjerom promjene izbornih pravila za Mostar, vidjeli smo da se mogu izborna pravila promijeniti u godini u kojoj su izbori, da se možda izbori eventualno mogu pomjeriti za nekoliko mjeseci. Sve su to opcije koje su na stolu. Ukoliko sve propadne, ukoliko se uđe u
novi izborni proces po sadašnjim pravilima ovakvima kakva su danas, koja omogućuju ponavljanje fenomena Komšić, njegovo spuštanje na niže razine vlasti, onda mislim da će hrvatska politika biti prisiljena tražiti alternativu Bosni i Hercegovini. Mislim da neće moći dozvoliti da hrvatski narod ostane u takvoj državi Bosni i Hercegovini, nego da će morati tražiti novi političko-društveni okvir za hrvatski narod koji živi danas na teritoriju države Bosne i Hercegovine. I za kraj, što je hrvatski minimum? Hrvatski minimum je legitimno predstavljanje u predsjedništvu, u domovima naroda i ne diranje u nadležnosti domova naroda, dakle ne sužavanje, bilo kakvo sužavanje nadležnosti doma naroda. To je ključ. Često se zaboravi o čemu se ovdje razgovara. Sarajevska politika je vješto u cijelu ovu priču uvela nadležnosti, raspravu o nadležnostima doma naroda. To ne tretira niti jedna presuda o kojoj mi pričamo. Srž problema izbornog zakona je sadržan u presudi Ustavnog suda u predmetu Ljubić, jer je temeljem te presude doslovno izbrisan dio koji je do sada regulirao način popunjavanja federalnog doma naroda. I to je ono pitanje koje se ovdje treba riješiti. Čak ne ni način izbora članova predsjedništva. Stoga, to je minimum. Dakle, on je sadržan u presudi Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i to je ono o čemu zapravo hrvatska politika i treba razgovarati. Nije zabranjeno otvarati temu nadležnosti doma naroda, ali to je jednostavno odvojeno pitanje od ove izborne reforme. Dakle, nadležnosti doma naroda su ustavna reforma i to krupna i korjenita. Dakle, tu onda ulazimo u potpunu jednu promjenu međunacionalnih odnosa u ovoj zemlji. Ja mislim da hrvatska politika nema nikakvog razloga odustajati od bilo kakvih ovih do sad proklamiranih stavova. Vidimo i Hrvatski narodni sabor je donio evo zaključke na tragu ovoga što ja govorim. Mislim da je to. Dakle, legitimno predstavljanje u federalnom domu naroda, to je ono što zanima hrvatske političke predstavnike, naravno i u predsjedništvu, iako predsjedništvo je na neizravan način dotaknuto presudom Ljubića. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Bio je to kolega Jurica Gudelj, glavni urednik portala Dnevnik.ba, koji je za naš Dnevnik komentirao prvi dan pregovora u Sarajevu. Kao što smo i čuli, medijatori i politički predstavnici sutra odlaze u Neum. Naša ekipa naravno će biti tamo i pratiti sve što se događa. Dejane, toliko u ovom javljanju. Hvala kolegici Ani i njezinome gostu. A sastanak s američkim i evropskim dužnosnicima održali su i predstavnici vladajućih stranaka iz Republike Srpske. Medijima se obratio Milorad Dodik, koji je poručio kako neće ići u Neum na razgovore o izbornom zakonu, jer je to stvar federacije. Istaknuo je kako Republika Srpska nikada neće prihvatiti neizravan izbor članova predsjedništva, te da konstitutivnost naroda mora biti vidljiva kroz cijeli politički sustav Bosne i Hercegovine. Mi smo zainteresovani za rješenja vezano za dom naroda u federaciji, jer smo svih ovih godina bili potpuno diskriminisani kao narod u federaciji i u tom pogledu gledat ćemo na koji način će biti predloženo to rješenje. Mi želimo da vidimo i omogućimo da Srbi biraju delegaciju, a da to ne bude neka kamuflaža kao što smo to do sada imali i da ta delegacija u pravilu ima popunu kako je bila predviđena, kako se predviđa Ustavom, a ne da to bude od 17, 10, 9, kako je to bilo doskoro, evo, prvi put je sad delegacija popunjena. Dakle, od nas, što se nas tiče, mi smo rekli nekoliko stvari. Konstitutivnost naroda mora biti vidljiva i distribuirana kroz čitav politički sistem odlučivanja u Bosni i Hercegovini. Samo takva vrsta reforme može biti s naše strane podržana. Nikakvo nametanje rješenja od bilo koga. Ako bude nametnuto, mi smo protiv. Nećemo ga prihvatiti, odbacimo ga. Gospoda u federaciji, kada dogovore način kako biraju federaciji, mi to nećemo sporavati. Ono što mi ne možemo da prihvatimo jeste da se priča o bilo kakvom indirektnom izboru. U Republici Srpskoj će se birati direktno svi koji se biraju u zajedničkoj instituciji. I to je sve. Ne moraju trošiti vrijeme na to. Nema i naša saglasnost, neće ni dobiti. Dakle, nema mogućnost da se mi pristanemo da u Republici Srpskoj bude indirektni izbor i molim vas da se to konačno stavi i etablira kao tačno. Mislim da si naš zagovornik to razumio.
a povodom nastavka pregovora koji se vode uz potporu međunarodnih posrednika, predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović uputio je priopćenje za javnost. Poručuje kako je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini suočen s trajnim gubitkom ravnopravnosti i konstitutivnosti, te kako je neprihvatljiva dosadašnja praksa da predstavnike hrvatskog naroda u tijelima vlasti biraju pripadnici drugih naroda. Za Hrvate u Bosni i Hercegovini ključno je da im ograničena promjena ustava i izbornog zakonodavstva zajamči legitimno predstavljanje u tijelima vlasti Bosne i Hercegovine i Federacije BiH. Legitimna zastupljenost Hrvata mora se osigurati ne samo kod izbora za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, već je ključno osigurati izbor legitimnih predstavnika Hrvata u Domu naroda Federacije BiH. Uostalom, Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine i zove se Dom naroda upravo zato što u njemu moraju sjediti legitimni predstavnici konstitutivnih naroda, dakle i predstavnici hrvatskog naroda. Bez jasnih ustavnih i zakonskih jamstava, uključujući jamstvo da će biti legitimno predstavljeni u Domu naroda Federacije, Hrvati u Bosni i Hercegovini bili bi trajno izloženi izbornim manipulacijama, svedeni na nacionalnu manjinu i natjerani na odlazak iz Bosne i Hercegovine. Republika Hrvatska to ne smije i neće dopustiti. Bosna i Hercegovina bez Hrvata ne može postojati. Od naših međunarodnih partnera očekujem da prepoznaju važnost ograničenih promjena ustava i izbornog zakonodavstva za ostvarivanje prava Hrvata u Bosni i Hercegovini kao konstitutivnog naroda, te da je to jedini ispravan put prema uspostavi trajne stabilnosti Bosne i Hercegovine. Pripadnici armije BiH pojačani odredom El Mujahid na današnji su dan prije 29 godina u mjestu Dusina između Busovače i Zenice na najokrutniji način ubili 10 zarobljenih hrvatskih vojnika i civila. Bilo je to prvo masovno stradanje Hrvata u Lašvanskoj dolini, odnosno prema svjedočenjima brutalan početak agresije u kojima su kao živi štit korištene žena i djeca. Za zločin nitko od više rangiranih zapovjednika armije BiH još nije odgovarao. Jedan od ciljeva agresije takozvane armije RBiH na općinu Busovača je bio zauzimanjem toga prostora proširiti takozvani zeleni pojas, kojim bi povezali Zenicu i Konjic. Kako im to nije uspjelo u prvom udaru 25. siječnja prije 29 godina, uslijedila je osveta sljedećega dana napadom na Hrvate sela Dusina. Pripadnici 7. muslimanske brigade, pojačani postrojbom El Mujahid, okrutno su ubili 10 zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i civila. Danas smo ovdje u Dusini da odavnom počast poginulim hrvatskim braniteljima i civilima na mjestu gdje se desio klasičan ratni zločin 1993. godine. Ništa nije slučajno, postoje dokumentacije, po pripremljenim planovim zapovjedima ovdje je došao jedan prostor, postrojba 7. muslimanske pod zapovjedništvom, zna se koga, šerifa Patkovića, izvršila klasičan napad na jednu postaju kada je Hrvatsko vijeće obrane gdje su ljudi predali, zarobljenike su streljali. Znači imamo dokumentaciju u kojoj zapovjednik 3. korpusa piše da se nalazi u višnjem u 30 zarobljenika. Nažalost, ljudi su streljani, ubijeni su neki na licu mjesta i civili i vojnici i tako dalje. Mi to svake godine ponavljamo. Ne mogu reći da niko nije suđen i da niko nije osuđen. Ima i koji su osuđeni, međutim ima i koji veći odgovorniji na pozicijama koji trebaju odgovarati za ovo, i mogu reći da je u tijeku da malo i obitelji čuju da je u tijeku proces, da ovo mora doći na čistac, jedna istina o planiranim napadima na Busovaču, na ovaj prostor i o zapovjednoj i tako dalje. Busovljaci nisu zaboravili ovo sveto mjesto. I dok god živimo, mi ćemo se sjećati i obilaziti, prisjećati se ovi naši pali branitelja, prognani, mještana. Evo vidite, ovo je ogledni primjer slike Hrvata, Zenice, znači Dusina, Brdo, Višnjica, Lašva. Živjelo je do 93. negdje oko 70-ak obitelji, 70-ak kuća. Branitelji su pobijeni, mještani prognani. Imovina je opljačkana,
na kuće su zapaljene i uništene. Nakon 29 godina ni jedna kuća nije obnovljena u ova 4 zaseoka i ni jedan Hrvat se nije vratio u ova sela. 20 pripadnika HVO-a i civila su zatočeni i odvedeni u Zenicu. Među njima je bio i teško ranjeni Nedjeljko Rajić. On je preživio, a poslije je razmijenjen. I ja sam oko 5:30 ustao tu jednom prijatelju Mladenu koji je poginuo. Njemu rekao da se on malo osuši. I ja sam izišao i tu sam vidio sva svjetla gori tamo u njom selu. To mi bilo čudno, a bilo je sve opkoljeno. I kad sam ja krenuo možda jedno 50 metara dole, oni su tu već došli, ni diverzanti, tu imali su ruske kape, to se sjećam. A bilo i krajišnika po govoru i onda su mene tu zaustavili i gledao sam smrt u oči. I onda su pitali gdje su ostali, ja sam rekao ima nas svagdje. I onda ovaj jedan je rekao da me ubije. I drugi mi je prišao i uzeo jedno, imao sam zlati lančić i srebreni. I on je uzeo ovaj veliki križ i to vrat. I on kaže da me ubio, on ide u akciju. I bio ovako jedan put tu, ja sam vidio, sve mi prošlo možda kroz jedno par sekundi i čitav život kroz dva. I ja sam skočio ovako, bila jedna dole livada, na glavu i on su rafale po me. I tada su me ranili obe noge. I onda sam to ostao ležat. Počele su borbe. Cijela jedna loza kegelja je pogubljena i zatrta u zločinu u Dusini. Jozo Kegelj, koji je preživio, izgubio je na današnji dan prije 29 godina dva sina i tri brata. Znači, evo po izjavi Mirka Kegelja, nažalost pokojni, rođen je kao invalid, on je ostavljen. I pripadnici 7. muslimanske brigade su tada rekli tebe ćemo ostaviti da se patiš jer od tebe nema nikakvog napretka. Da je bio zdrav i on bi sigurno bio ubijen. Ja odgovorno tvrdim, Mirko mi je to puno puta ponovio i rekao kako su njega ostavili na životu. Hrvatski narod Busovače, a i Zenice, nije niti može zaboraviti stradanje Hrvata Dusine. Sveta zemlja gdje se krv prolila. Za mene je to sveta zemlja i ostaće sveta zemlja dok sam živa. Znači svoje su živote dali da bi nas spasili. Svojim životima da bi dobili mi koji smo ostali slobodu. Dio sela Dusine gdje su Hrvati živjeli danas sablasno izgleda. Samo avetinske ruševine podsjećaju. Prvi masovni zločin nad Hrvatima Lašvanske doline nije do kraja kažnjen kao i ostali koji su poslije uslijedili. Ali u Dusini još kao da pulsira izvađeno srce iz tijela strijeljanog Zvonka Rajića. To okrutno iživljavanje nad zarobljenom osobom i dalje traži pravdu na ovomu svijetu. 2601 novozaražena osoba zabilježena je danas u našoj zemlji, dok je od posljedica zaraze preminulo 40 pacijenata. Kao i svake srijede u Mostaru je organizirano cijepljenje bez najave za sve zainteresirane građane iz Hercegovačko-neretvanske županije, bez obzira na zdravstveno osiguranje i mjesto prebivališta. Primila sam drugu dozu Pfizera. Jesi imala nakon prvog puta nekih simptoma? Pa imala sam ono blagu temperaturu i to je to, ništa drugo. Drugi put se cijepim, odlučio sam čisto, nema drugog spasa, drugačije da se riješim ovoga problema i ne mogu vanić, ne mogu ništa bez cijepiva. Jesi li imao nekih simptoma nakon prve doze? Nikakvi, ni temperatur čak. Trebalo je to i ranije, no nije se našlo vremena. Cijepiti, kako ste se odlučili? Treći put, u treću dozu. Jesi li imao nekih simptoma nakon prve doze? Nisam ništa. Mislim, ovo puta ništa, tako da nisam ništa. Hrvatski muški rukometni klub Zrinski od danas ima novo ime. Na sveučilištu u Mostaru održana je svečana akademija sveučilišnog rukometnog kluba Zrinski, a promijenjen je i statut kluba. Više o suradnji sveučilišta i rukometnog kluba Zrinski pogledajte u prilogu kolege Marina Sutona.
Sveučilište u Mostaru i rukometni klub Zrinski surađuju već dugi niz godina, a današnjim potpisom klub je službeno dobio novo ime. Sveučilišni rukometni klub dobit će još veću podršku sveučilišta i time započeti novi projekat. Mi, kao što znate, koristimo i dvorane na kampusu u Rodoću i tako jednostavno došli smo do jedne ideje da mi budemo jedni od prvih sportskih kolektiva u gradu Mostaru koji ćemo pristupiti novom formiranom sveučilišnom sportskom savezu SUMA u Mostaru. Mostarsko sveučilište ima velike planove kada je u pitanju sport. Osnovali su sveučilišni sportski savez, a osim rukometa imaju plan da i akademski plivački klub Zrinski postane dio ovog saveza. Trebamo odgajati na najbolji sportski način djecu. Ta djeca sutra su srednjoškolci, studenti, akademski građani, gradit će ovo društvo. To je jedini interes sveučilišta. Sveučilište neće voditi politiku kluba, niti će u suštini biti u poziciji da je vodi. Afirmacija djece je ono što zanima sveučilište, jer sveučilište u Mostaru ima jednu od svojih misija, a to je društvena misija. Novi predsjednik kluba je Dario Pušić, koji ističe kako je nedavno održani All-Star dokaz koliko se voli rukomet u Mostaru. Prvo momčad čine igrači koji nemaju mnogo iskustva, ali imaju veliki potencijal. Mi, zahvaljujući radu naših trenera u školi rukometa, imamo jako dobre temelje za budućnost kluba. Imamo nekoliko generacija u vrhu rukometa u Bosni i Hercegovini i sada smo se odlučili na dovođenje ponovo trenera Zdravka Medića, koji je sa nama napravio najveći uspjeh u povijesti kluba i etablirao ove naše igrače koji su dalje otišli u svijet, u Zagreb, u Španjolsku, u Poljsku i tako dalje. Na mjesto prvog trenera ponovo je stigao Zdravko Medić, koji ističe kako je današnji dan velika stvar za mlade igrače koji mogu kombinirati stjecanje rukometnog znanja i fakultetsko obrazovanje. Što se tiče njihovih kapaciteta i toga, ovo kratko vrijeme i par tjedana što sam snimao, oni sigurno imaju nekakve ove svoje rukometne kvalitete koje ćemo mi kroz ovo naredno vrijeme pokušati još malo, što se kaže, izbrusiti. I nadam se da će u vrlo kratkom vremenu kandidirati, da ćemo imati neke veće ambicije da idemo natrag prema Premier Ligi. Na današnjoj svečanoj akademiji Sveučilišnog rukometnog kluba Zrinski izabrano je 7 novih članova upravnog odbora, a nadzorni odbor čine 3 bivša igrača Zrinskog, Paradžik, Mandarić i Knezović. Gledali ste Dnevnik. Ostanite uz naš program, slijedi emisija Izdvojeno. Doviđenja, poštovani gledatelji.